krenuo ovu priču od početka 2000. Dakle, sjećam se u vremenu kad smo pripremali referendum o članstvu Hrvatske u Europskoj uniji, kad smo radili jednu analizu koliko je do tada, a riječ je o siječnju 2012. godine, koliko je do tada hrvatskih građana fizički, otprilike, bilo u nekom prostoru gdje se raspravilo o bilo kojoj europskoj temi. Dakle, tad smo, recimo, bili u demokraciji 22 godine. Koliko smo dosegnuli naših sugrađana sa temom poljoprivrede, eura, gospodarstva, malog i srednjeg poduzetništva, regionalne politike, bilo čega. Šta mislite? Manje od 10%. Manje od 10% naših građana je po tadašnjim analizama u tih 20 godina bilo uopće u situaciji da fizički sjedi u nekom prostoru i sluša, recimo u gospodarskoj komori, poljoprivrednoj komori, bilo kojem kontekstu nešto o temi koja se zvala Europska unija. Zato smo mi, upravo radi toga, se sjećate, ja sam pokrenuo tu raspravu koja nije zakonski nužna, ali je korisna i dobra. U našem mandatu, dakle ničim izazvani, nakon svakog Europskog vijeća odlučili doći pred Hrvatski sabor koji je na televiziji i raspraviti sve teme. Dakle, povremeno su i Eurosamiti, nisu nakon svakog od ovih Europskih vijeća, ali su recimo dva puta godišnje na razini šefova države vlade. Dakle, mi dolazimo pred sabor, pa time i pred javnost, ne da bismo slušali neke apsolutno nevezane teme i kritike koje su prozaične, nego da hrvatskoj javnosti predstavimo supstancu onoga u čemu Hrvatska je. A sve te evropske teme su hrvatske teme. To je cijela poanta. I zato smo, osnovavši Vijeće za euro, namjerno ostavivši ovaj dio uvodnik koji u svakom trenutku je vrlo jasno javnosti kazao gdje smo u kojoj fazi, htjeli potaknuti tu raspravu, držati je u eteru, uključiti sve dionike, po konačnici ove smjernice koje su radile za prilagodbu gospodarstva uvođenju eura, rađene su u partnerstvu i sa gospodarskim i socijalnim vijećem, dakle socijalnim partnerima, s akademskom zajednicom, stručnim ljudima, gospodarstvom, svima koji ovome nešto trebaju reći. Zato mislim da je sada, kad dolazimo u tu godinu zadnju, dakle u zadnjih 12 mjeseci, važno da se svi senzibiliziraju, to je i smisao konačnici ove današnje presice, da dignemo pozornost hrvatske javnosti, naših građana, jer u konačnici ako mijenjate kunu euro, to niko ne može ne primijetiti. Možda neće